Riječ je o multimedijalnoj izložbi koja kroz fotografije, audiovizualne snimke te različite predmete materijalne baštine prezentira običaje kojima se obilježava romski blagdan Đurđevdan u Skoplju. Ova projekt je počelo u 1967. godine i to je bilo snimanje romski plesovi u društveni život. Ja sam išla u Skoplju prvo iz Amerike. To je bilo projekt što je trajalo oko 8-9 mjeseci i znala sam da ima puno Romi u Skoplju, pa sam išla tamo prvo. U Skoplje je stigla upravo na Đurđevdan te je bila ugodno iznenađena onim što je vidjela. Slučajno sam došla na ovaj praznik, Đurđevdan Erdelezi, gdje sam bila nekoliko tisuća ljudi na jednom mjestu gdje su slavili, plesali, muzika, društveno. Nevjerovatno je bilo, tako da ja sam se vratila onda posle svake 10 godina da snimim to, da vidim ako ima kontinuitet i promjena. Autorica se u Skoplje vraćala upravo na taj dan kroz punih 5 desetljeća, tijekom kojih je primijetila i promjene u obilježavanju Đurđevdana. Pa sigurno ima promjena i ima razloga za to i ova izložba to pokaže nešto. Ja sam posmatrala, htjela sam da proučavam što igraju, plesu. I ako ovaj praznik nije više tako javno kao što je bilo, gdje su bili nekoliko tisuća zajedno na jedan dan, to nema danas na taj način, ali još slave ovaj praznik po kućama, po familijama i plešu doma. Gostovanje izložbe u Dubrovniku rezultat je suradnje Dubrovačkih muzeja i udruge ljubitelja romske folklorne umjetnosti Romano Ilo iz Skoplja. Izložba ima negdje oko 140 fotografije koji su napravljeni u Forex materijala i također 60 malih fotografija. Cijela izložba je podijeljena u nekoliko dijelova gdje predstavimo glavnih elementa ovog praznika, to je dolazak jagne, romske nošnje, također 9. maj kao jedan od glavnih datuma od praznika kada svi Romi izađe napolju i slave vani sa muzikom i također romske nošnje kao materijalno kulturno nasljedstvo. Romski narod ima bogatu kulturu i tradiciju, a Đurđevdan je za njih iznimno važan praznik. Nedavno su pokrenuli inicijativu kako bi se taj praznik upisao u UNESCO-vu listu nematerijalne kulturne baštine. Mi smo ovdje danas isto tako došli da pokažemo da Romi i kao drugi nacionalne manjina ili nacionalni ljudi koji žive u ovom planetu imaju svoj jezik, imaju svoju bogatu tradiciju, imaju svoj bogati folklor, imaju svoju muziku, da kažem, odnosno imaju svoj identitet. Jedan od tih segmenta je i ova izložba koja smo došli ovdje kao jedan karavan od prošle godine i ove godine, zahvaljujući se Ministarstvu kulture Republike Makedonije i vladi Republike Hrvatske koji imaju dobre odnose. Osim izložbe, svi posjetitelji imaju priliku pogledati i film Sao Roma, koji je ove godine nagrađen kao najbolji kratki dokumentarac na filmskom festivalu Zlatno trkalo.